Može li se klanjati u džamiji koja je sagrađena od haram i metka? Gradnja džamije od haram i metka ne utječe na ispravnost namaza. Onaj ko izgradi džamiju od haram i metka neće imati nagradu za to djelo, jer je Allah lijep i prima samo lijepo. Ljudi koji posjećuju takvu džamiju nemaju ništa s investitorovim djelom. Njihov je namaz ispravan, a Allah najbolje zna. Allah.